Ovako. Idemo na prvi level. To je okolina. Gdje se nalaze takvi ljudi? Znači, prva stvar koju želim napraviti, želim ući u okvir koji će mi najbrže dati vrijednosti, znanja i poznanstva da bih mogao tim ljudima pristupiti. Znači, ne želim se više družiti s ljudima koji zarađuju 2000 kuna mjesečno ili 200 eura mjesečno. Dakle, prva stvar koju uvijek moraš promijeniti nakon što je ishod definiran je okolina koji si dio. Kako bi to praktično napravio? Pa jednostavno neću biti bezobrazan. Evo, recimo, pokrenuo svoj podcast. Pokrenuo svoj podcast. Pokrenuo svoj podcast. Ako ne bi pokretao svoj podcast, napravio bi svoj blog i napravio bi neku nišnu temu zbog čega bi govornicima bilo, to jest poduzetnicima bilo interesantno pričati o sebi. Ako ne bi napravio niti jedno niti drugo, onda bih pod broj 1 pokušao kroz godinu 2 dana posjetiti sve evente, ali i naučiti što je njima bitno u cilju da se na tim eventima ponašam kao go-giver, bez traženja ikakve vrijednosti nazad. Nakon toga bih definitivno išao u smjeru, s obzirom da sam stvorio već neku solidnu bazu kontakata nakon 24 mjeseca, pokušao bih pokrenuti neki svoj nišni event, koji nije konkurencija eventima koje sam posjećivao, nego je zapravo komplementaran s eventima koje sam posjećivao i koji daje vrijednost, ajmo reći, nekom presjeku od 30% ljudi koji su bili na tom eventu i onda bih nakon par evenata uzeo success storije i onda bi počeo naplaćivati ulaznice. Znaš koliko ljudi koji zarađuju 1 milijun eura i više godišnje pohađaju evente? Niko, ja vjerujem da niko, malo ko. Ali hoću reći, ti si mene pitao, nemaš ništa. Znači ja sam se stavio sam se u glavu, ishod, ja nemam ništa, kako bi ja došao do, nemam milijon eura. Prva stepenica je bila, znači ako želiš biti poduzetnik, družiš se s poduzetnicima, ako želiš biti mehaničar, družiš se s mehaničarima, okružiš se s ljudima, ti si okružiš se s ljudima koji imaju skillove i ishode koje ti želiš postići. Apsolutno dobar savjet. Koji bi sljedeći korak napravio? Bio bi svjestan toga da zapravo ja ne mogu puno naučiti za nekoga koji je ekstremno uspješan. I zato bi se radije družio s malim poduzetnicima nego s velikim poduzetnicima. Mislim, veliki poduzetnici mi niti ne bi dali priliku da se družim s njima, jer ja ne donosim dovoljnu vrijednost na stol da bi mi dali priliku. Znači, moraš biti svjestan u svakom dijelu procesa gdje se nalaziš u odnosu na ishod i moraš biti svjestan toga da te nitko neće primiti za svoj stol ako ne donosiš minimalno jednaku vrijednost za taj stol kao što donosi ta osoba. Čak i da te ti veliki, tvoji uzori u bilo kojem okviru i prime za svoj stol i čak i da nije niti bitno da isporučiš tu vrijednost, s obzirom da si ti na početku, tebi bi njihov jezik bio preapstraktan i ne bi ti imao vrijednost u komunikaciji s njima. Znači, u komunikaciji, u učenju, u postavljanju ishoda, nemoj gledat, to je isto nešto što na seminaru pričam, recimo ajmo zamisliti da zarađuješ 3000 eura. Da li bi radije išao na večeru s osobom koja zarađuje 10.000 eura ili sa Bill Gatesom? Sad, s obzirom na ovo, da sam ja isto svjestan toga, išao bi s ovom u 10. Tako je. Zašto? Zato je ta osoba dohvatljiva ti je. Kužiš? Znači, Bill Gates ili osoba tog ranga priča preapstraktnim jezikom. Zašto onda svi se uhvatimo da konzumiramo sadržaj od... Zbog inspiracije. Znači, taj sadržaj nema praktičnu vrijednost. I to je ok. Inspiracija je onaj vrijednosti level. To je neposredno ispod identiteta. Inspiracija je nešto što treba pokrenuti. Ali bez drugih elemenata, bez promjene okoline, rada na svojim ponašanjima, sposobnostima, inspiracija ima svoj vijek trajanja. Znaš? Gdje smo stali dalje? Znači, rekao si, idemo promijeniti okolinu, budi poduzetnik, ako želiš biti poduzetnik, druži se s njima, nemoj ići previsoko, idi na par stepenica iznad sebe. Najviše 2 stepenice. Super savjet. Šta bi bilo dalje? Postavio bi si pitanje koja ponašanja ja danas imam, a da ne podržavaju taj ishod. Koja ponašanja ja danas imam, a udaljavaju me od tog željenog ishoda. I kako onda eliminirati ili prilagoditi, reframe ta ponašanja. Okay? Onda bi se postavio pitanje, koje točno vještine ima osoba koja ima ostvaren taj ishod? I gdje te vještine ja mogu točno naučiti? Mogu li naći mentora možda za elemente vještine? Ne za cijelu vještinu, nego za elemente vještina koje meni trebaju. Okay. Ali velim, možda najbolja investicija koju bi ja sam sebe napravio, da imam tipa 17, 19, 20 godina, je razumijevanje učenja. I to sam i napravio, ali malo kasnije. Jer ako ti razumiješ proces učenja, odnosno kako tvoj uči, onda ti možeš učiti od osobe koja čak i nije dobar mentor.
Znači, jer ti imaš jako puno praktičara koji su praktičara bilo čega, koji su izvrsni u performanju onoga što rade, ali nisu dobri učitelji. Znaš, sad, pravi učenik, student, ja sebe tako definiram isto, jedan od mojih identiteta koji podržava ono ki želim biti, je da ja mogu od osobe koja uopće, ja želim biti u mogućnosti, htio sam biti u mogućnosti, da od osobe koja uopće ne zna podučavati, naučim kako iskomunicirati i kako iz njene glave vaditi elemente koje meni trebaju i složiti sebi svoju sliku, aha, kužim. I recimo ono što sam ja demonstrirao x puta je da neke vještine mogu naučiti u 3 do čak 10 puta brže vremena nego što to mogu drugi. Ne zbog sebe, ne zbog toga što nisam ja poseban, nego ja razumijem kako proces učenja funkcionira. Znaš? I ja razumijem način na koji moj um funkcionira i razumijem, baš zato ki sam ja za sebe mislio većinu svog života da sam idiot. Okay? Jer sam mislio svi su bolji u školi od mene, svi su bolji u sportu od mene. I onda sam shvatio u biti da ne, nego ja samo nisam razumio proces kako moj um uči informacije. I onda sam čak jedno vrijeme mislio zbog čega sam ja toliko dobar u svom poslu, zbog čega sam toliko dobar predavač, u smislu ne ja jednako dobar, nego u smislu zbog čega mi ljudi govore kako si ovo super objasnio. Znači ovo je toliko plastično objašnjeno da totalno kužim sad sve. U jednom primjeru mi se 5 različitih tema posložilo. I onda sam skužio da sam zapravo ljudima počeo objašnjavati na način na koji bi meni bio prirodan, da ga razumijem, jer sam imao poteškoća učenja. Znaš? I kad ljudima na totalno bazičan način objasni sa 3-4 primjera neku kompleksnu stvar, i onda sam ja shvatio da zapravo ti nemaš pojma koja je osoba s kojom ti komuniciraš, i zapravo uvijek u komunikaciji moraš krenuti od nule. I onda ja u svojoj glavi zamislim da ti imaš razbacane puzle, neke teme. I onda se postavljam si u glavu, ok, znači moj ishod je u ovom razgovoru od 2 sata ili u seminaru od 3 dana, pokušat tebi složiti tu sliku od puzle, da ti kažeš, ja sad vidim cijelu sliku. I imao si ih, ti si ih imao si sve resurse, ali ja ti idem jednu po jednu puzlu, step by step slagat u glavu da ti onak dobiš efekt, ja to sad fakat razumijem. Znači. Jedno potpitanje, pa ćemo nastaviti dalje ako ima još daljnjih koraka. Šta misliš, koliko u tom procesu, da recimo zadali smo si taj nekakav cilj, koliko je bitno da li si realan u procjeni vremenskog perioda koji je potreban za stvaranje te promjene i postizanje tog cilja, kako procijeniti kada si postao nerealan? Jel kužiš što ti hoću reći? Kužim, sad da mi krenemo sad sa vizijom, s nekakvim osjećajem, evo te, to je put od 25 godina. I ti, čim si ti sebi rekao da je to put od 25 godina, ti si sebe prilagodio tom svom. Točno, da, stavio si se u taj frame. Jel tako? Ok, znači pristup je sljedeći. Da li možeš reći, ja želim to napraviti u 5 godina? Ili ja želim to napraviti u 3 godine? Možeš ti što god. Sad mi je neko stavio pištolj na glavu, nemam. Tako je. Sad, što je pištolj? Što je pištolj na glavi? Brutalna motivacija. Pištolj na glavi je zapravo triggeriranje vrijednosnog sustava. Je li tako? Okay. Pištolj na glavi je generalizacija. Što znači generalizacija? Da nemaš drugu opciju odgovora na tu situaciju. Što znači da u trenutku kad neko stavi ti pištolj na glavu, ti imaš samo jednu opciju odgovora. Znači napraviti ono što napraviti jedini izbor svoj. Okay. Sad, sad ću ti se referirati na ono što smo pričali prije. Naš problem u postizanju nekog ishoda je u tome što mi imamo preveliki broj opcija. Pištolj na glavi zapravo eliminira opcije. To je poanta metafore sa pištoljem na glavi. Znači, kad ja želim postići neki ishod, ja ne trebam razmišljati onome što sam rekao prije o vrijednosti, ne o vrijednosti, nego o sposobnostima, o ponašanjima i tako dalje. Ja trebam si postaviti pitanje, ok, jesam li ja osoba koja dosljedno može biti motivirana za ostvarenje tog ishoda? Ili će mi motivacija možda proći? Sad, ako je odgovor, pa gle, može se dogoditi da će mi motivacija proći. To znači da nisi 100% ozbiljan. Okay? Što bi možda moglo značiti da ti taj ishod nije dovoljno bitan. Okay? I onda radi odustaneš od ishoda. Sad, da se vratimo na postavljanje nekog vremenskog roka. Vremenski rok je ok. I ono što ja volim pričati o komunikaciji, postavljanju ciljeva i ishoda, ono što je ok, istovremeno i nije ok. Okay? Ne postoji najbolje rješenje. Postoje stotine i stotine strategija da se postigne jedan te isti ishod.
I to sam naučio kad sam pisao knjigu i kad sam imao čudne ishode, nije bitno. Ali gle, što znači postizanje ishoda? Moja definicija komunikacije je profesionalne komunikacije od točke A do točke B na najbrži mogući način. A što bi to značilo? Ključno pitanje je zašto i onda je poslije toga ključno pitanje kako. Znači zašto ja to želim i mogu li biti motiviran u procesu bez obzira da to trajalo 6 mjeseci, 5 godina ili tako dalje. Nakon što sam shvatio da mi je to važno, onda bih si postavio sljedeće pitanje. I to je fakat takvo pitanje i nikakvo drugačije. Glavno pitanje za učenje i postizanje ciljeva. Koja osoba je imala identičan problem koji imam ja ili je bila u identičnom stanju u kojem sam ja danas i nakon što je osvijestila svoje stanje i probleme i definirala taj ishod, ga je samostalno postigla. Znači modeliranje. Modeliranje. Znači tražiš osobu koja je napravila taj isti put nedavno. Ključna riječ je nedavno. Zašto nedavno? Da se referiram na onaj primjer sa Billom Gatesom. On je postigao davno. Dakle, ne sjeća se procesa. Ključna riječ je nedavno iz razloga jer osoba koja je to nedavno postigla se još donekle sjeća procesa. I zapravo ta osoba je idealan mentor. Čak i može biti nesvjesni. Ako ti znaš dobro postavljati pitanja. I mapirat njene strategije. Da li bi u ovaj proces promjene još nešto dodao ili bi završili s tim? Možemo završiti.